Dragi gledatelji serijala Lijepom našom, tako nam je lijepo bilo u Požegi na Aurea Festu da smo ostali još tjedan dana, pa da nam je još 2 tjedna ne bi uspjeli sve snimiti, što je lijepo, što je vrijedno, što treba čuvati i sačuvati za generacije koje dolaze. Što ću reći o našoj županiji? Pa jest da je po površini negdje 1815 četvornih kilometara, 78 tisuća i pokoji stanovnik, jedna od manjih, ali po ljepoti jedna od najljepših županija. Otkud god da krenete, hoćete li od ovih planina i gora, Papuk, Krndija, Psunj, Diljgora, Požeška gora, hoćete li Lonđu, hoćete li Orljavu kao rijeke, hoćete li vinograde kakvih na svijetu nema, ali ono što je najvažnije, predivni, marljivi ljudi, svi vi koji ste i večeras s nama ovdje, zato od srca vam čestitam na ovako predivnoj županiji. Ljudi moji, da ste ga mogli vidjeti sad dok sam ja ovo sve nabrajao, kako je ponosan bio, a evo i u pravu nošnju šokačku se opremio. Molim, pozdravimo župana Požeško-slavonskog, Alojza Tomaševića. Evo, Lojze, ko za Lojzu pita, u njega je loza plemenita. Poštovane Požežanke i Požežani, poštovani preljepi stanovnici Požeško-slavonske županije i kao Branko, što si ti već napomenuo, najljepša županija u Hrvatskoj, ma i šire u cijelome svijetu. Kada se već spomenuo brojku 5, mi smo zapravo izvrsni jer imamo 5 gradova i 5 općina. Nas okružuje 5 županija i jedna smo od 5 županija u Slavoniji. Imamo 5 brda, to jest naših planina slavonskih, 5 velikih rijeka. I evo, ja sam ponosan, ja sam 5. župan u našoj županiji. Točno tako, prijatelju, sve odlikaši, i ponosan sam što sam župan upravo te predivne županije Požeško-slavonske i gradonačelnik je spomenuo 7 dana, 7 noći Aurea Festa. Ali dodao bi nešto, ovo je vrijeme kraja ljeta, početka jeseni, kada vrijedne ruke Slavonaca sabiru ono što su radili cijeloga ljeta, kada se uvire ljetina, kada je vrijeme i bez obzira na sve poplave i bez obzira na sve suše, mi nastavljamo pjevati. Jer pjevali smo kada smo se družili, pjevali smo kada smo ljubovali, pjevali smo kada smo ratovali i svatovali. Pa neka i Aurea Fest, ali i evo današnje snimanje upravo protekne u najboljem redu i još jednom pozivamo sve ljude dobre volje. Dođite u Požeško-slavonsku županiju, dođite u 5 gradova i 5 općina i uživajmo zajedno, zajednički pomognimo ovoj našoj predivnoj Hrvatskoj. Neka nas čuva, dragi Bog, da možemo čuvati Hrvatsku. Župane, vi ste umirovljeni general Hrvatske vojske. Imate ovdje i povijesnu postrojbu Hrvatske vojske koja je sudjelovala na svim značajnijim manifestacijama, pa možda niko nije pozvaniji da ih predstavi nego vi. Točno tako. Evo, ponosan sam i što sam dragovoljac i general Hrvatske vojske i pored mene su kao i 1991. godine bila ovako postrojbe. Zato mi je čast što danas imamo ponosnu Trenkove pandure, naše prijatelje koji su pronijeli slavu i čast ovih prostora, ali ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Slavoniji, nego kada dođu u Austriju, u Njemačku, svi se dive jer imali smo svoga Trenka i danas imamo naše pandure, a to je inače, ako ljudi možda ne znaju, prva vojna glazba u Europi. Upravo to Trenk uspostavio, pa neka Trenkovi panduri budu nositelji tradicije i kultura ove prostora i budu spremni za ne daj Bože.